stvar, tu ima taj intenzitet. Emocije i osjećaji su uvijek isti, dakle, ovaj dan smo posebno emotivno vezani, prisjećamo se od trenutaka, od odlaska na Kornate oko kompletne organizacije do samo tragičnog događaja, svega onog što je uslijedilo nakon toga. Evo i nakon 15 godina, danas smo se ovdje okupili kako god da bi počeli s kolegama, upravo se spremamo za posjet mjesto stradavanja i teško, danas je teško. Nažalost.